Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Da Bog nije poslao sina na svijet da sudi svijetu, nego da se svijet spasi po njemu. Tko vjeruje u njega, ne osuđuje se, a tko ne vjeruje, već je osuđen što nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. A ovo je taj sud. Svjetlost je došla na svijet, ali ljudi su više ljubili tamu nego svjetlost, jer djela im bijahu zla. Uistinu, tko god čini zlo, mrzi svjetlost i ne dolazi k svjetlosti da se ne razotkriju djela njegova, a tko čini istinu, dolazi k svjetlosti, nek bude bjelodano da su djela njegova u Bogu učinjena. Hvala Isuse Marija, dragi brate i draga sestro, pozdrav ti Božji blagoslov. Današnje evanđelje donosi jednu prekrasnu rečenicu koja opisuje Božju ljubav. Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga sina, jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego ima život vječni. Mi ne možemo ni zamisliti što to znači da Bog daje svoga sina, da daje samoga sebe za spasenje čovjeka. Čovjeka koji je jedno ranjeno biće, grešno, prljavo, ali Boga ljubi i daje svoga sina koji je jedini savršen, pravedan, bez ikakvoga grijeha. Dakle, onaj koji jest jedini nevin, on se predaje za nas. Ne možemo pojmiti veličinu Božje ljubavi. Ne možemo ni zamisliti što je Bog učinio. I nismo toga dovoljno svjesni, nismo dovoljno Bogu zahvalni na toj ljubavi. Kad bismo bili svjesni veličine Božje ljubavi, veličine Božjega dara, veličine te žrtve koju je Bog učinio za nas, mi bismo bez prestanka Bogu zahvaljivali. I ne bismo nikada gunđali i mrmljali na Boga. Često puta mi znamo reći: Bože, di si bio kad je meni bilo najteže? Di si, Bože, bio kad su se događale u ljudskoj povijesti grozne stvari? Di si bio u Auschwitzu? Di si bio u Vukovaru, u Škabrnji? Di si sada, Bože, u Palestini, Izraelu, u Ukrajini? Ali Gospodin, koji je jedini, potpuno nevin, on se predaje na smrt upravo za nas. On prima kaznu, on biva nepravedno osuđen i na brutalan način izmučen i ubijen. On koji je jedini nevin, koji jedini ima pravo reći: zašto se to meni treba dogoditi kad sam nevin? A mi nismo nevini. Iako mnogi ljudi nisu krivi što im se dogodi neko zlo. Da kad se djeca ubijena u nekom ratu, nisu ona kriva za to. Nego ljudska mržnja, slobodna volja. Ali opet, nitko nije savršeno nevin osim Isusa, a on koji je savršeno nevin, on nije prigovarao. Stoga nemojmo govoriti: Bože, gdje si bio u tim ljudskim patnjama, kad je on sve te ljudske patnje uzeo na sebe, on koji je jedini nevin. Pa pokušaj malo dublje promisliti o Božjoj ljubavi iz te perspektive, o veličini Božje ljubavi, Božjega dara, i zahvali mu na tome. I prikaži mu i svoje malene nepravde koje prolaziš, prikaži Isusu da i njih ponese. Jer već Isus zapravo je i za te sve patnje i boli koje ti prolaziš prošao svoju patnju. Svako dobro i Božji blagoslov.